Subotu se u klubu Močvara u Zagrebu održava Međunarodni dan beskućnih životinja. Naše sklonište ovom ih je trenutku preko 400, a diljem Hrvatske više od 10.000 beskućnih životinja čeka svoj novi dom. Situacija u Hrvatskoj i dalje prilično loša, pogotovo u područjima gdje uopće ne postoje sklonište za životinje, kao što je veći dio Slavonije i gotovo cijela Lička županija. Životinje su se približile čovjeku prije jako puno godina, pripitomile se i obaveza je čovjeka da takve pripitomljene životinje o njima skrbi odgovorno i sa punim poštovanjem prema svim njihovim pravima i svemu onome što te životinje trebaju. To svakako nije ulica, nije ostavljanje u šumama, po kanalima, kao na primjer ovo malo štene koje sad ima 2,5 mjeseca i čija je mamica ostavljena u visokoj trudnoći na ulici. Rodila je njih 10. Jedva smo se izborili za njihove živote, ali eto, on je tu i također čeka svoj novi dom. Zato dođite u Močvaru, recite, dajte svoj glas za beskućne životinje i pomognite svima nama koji diljem Hrvatske radimo na njihovom udomljavanju da budemo još bolji i uspješniji.